Dragi moji Drvenčani, dobar dan. Evo kako vidite, opet izgleda danas bit će patnja. Ovaj puta se patimo kod našeg bosa Rizaha. Pogledajte molim vas, kod Rizaha bosa. Normalno sljedeći mjesec idemo opet u hladnjaču kod Rizaha. Je li to, mislim, da li bi nešto... Povećanje će dobiti na 25 eura. 25 eura. Hvala lijepo. A sada jedno iznenađenje, mislim, za sve prisutne, evo snimam neki krov, to nije iznenađenje, ali spuštamo sliku i molim lijepo, da li možete prepoznati ovu dvojicu naših Drvenčana? Jedan je stigao iz Amerike, a drugi normalno ovdje iz Adelaide. Dobar dan i želim vam dobrodošlicu i welcome u Australiju. Hvala lijepo. Hvala lijepo. Evo tu je profesionalni naš gospodin, novinar. Molim vas da vidimo majicu. Da vidimo majicu. Pogledajte ovo. Majica derveška sa čašom u ruci. Da li bi nešto htjeli da pitate mislim utiske i tako, da ja baš nisam tako Evo Blues Brothers iz Dervete, ko bi rekao da će živjeti na 2 kontinenta. Na 2 kontinenta. I kako vam se sviđa kod nas? Znaš šta, evo došao sam malo kengure australske da posjetim lijepo. Hoćete poznati nekoga? Pošto prisutno ne govorim, nema gdje me nisu vodali. Super. Piće. Evo sad smo ovdje, finiš danas, sutra se vraćam u Adelaide, pa za 7 dana za Ameriku. Ja vjerujem da ću izdržati danas. Ovaj tempo derveški, normalno. Mogu nešto, hoćete rekao da pozdravite, to će biti večeras na stranici? Pa eto, pozdravljam. Najbolje sve Drvenčani. A u Americi? Pa i oni su Drvenčani. Dobro, suprugu, prijatelje i tako dalje. Izvinjavam se, šta vi mislite o vašim burazeru i utiscima koje je ostavlja ovdje, hoćemo ga izdržati moći? Dobro, ja sam popravio se. Popravit će se? Popravit će se ovdje, odgovaram ovdje klima, da će doći svake godine ovdje. Evo, društvo je veliko, tamo nema društva, nismo poslali sve tamo za Ameriku, bježimo od Busha i tako. Tako, znači, postaćemo garancije da se preselite vi normalno, iz Amerike u zemlju kengura, jel? Moram se prvog rada riješiti pitanje predsjednika tamo da ovog smijeni, da dovedemo ovu žensku. Je? Onda nema problema. Pa ću onda, dobro. Šta vi mislite sa svemu ovo, gospodine Rašiću? Ma uvijek je lijepo susresti svoje stare prijatelje, poznanike iz mlađih dana. Nismo se puno promijenili, uspjeli smo se prepoznati. Još samo nešto, jedno pitanje. Vi ste veoma tražena ličnost na stanici Uvleha. Dajte, nađite malo vremena da se javite. Nisam znao da sam tako tražen, ali evo, koristim prigodu pozdraviti sve Drvenčane i sve Modrančane moje, sve obućare, naročito Damira Porobića i sve one koji su igrali nekad u obućaru, s kojima sam ja igrao, sve one koje poznajem s Korza, sve one iz posljednje generacije učiteljske škole. A Trebe? I njih naravno, pošto sam ja sada slobodan dečko. Znači Trebe, izvolite, birajte. Toliko za danas, a... Pozdrav svima, šala na stranu, pozdrav svima. Dobro, hvala lijepo.